Dokumentarni film Djeca u produkciji naše medijske kuće prikazan je u Banjalučkoj kasarni Kozara. Projekcija filma u organizaciji Trećeg pješadijskog Republika Srpska puka održana je u prepunoj kinosali Kluba Vojske Republike Srpske. Na bol i tragediju sa kojom se nose roditelji poginulih boraca, gledaoci nisu mogli da ostanu ravnodušni. Kažu, ljudi koji su svoj život položili za Republiku Srpsku se ne smiju zaboraviti. Pa film je izazvao, mislim, kao kod mene, tako i kod ostalih, koji su gledali, veoma jake emocije. Možda je najveći utisak ova tišina na kraju filma što je zavladala, što je poslala najsnažniju poruku. Mislim da svaka riječ i komentar poslije njega je suvišna. Treba pustiti samo tišinu da ostane i to je najjači komentar. Pripadnici Trećeg pješadijskog Republika Srpska puka oružanih snaga BiH poručili su da je film Djeca prekinuo tišinu koja je vladala kada je riječ o srpskim žrtvama i stradanju Srba na ovim prostorima. Krajnje vrijeme da se kaže kako je to bilo. Kako je to bilo nama, kako je to bilo našim porodicama, kako je to bilo našem narodu. Autor filma Denis Bojić ističe da ovaj dokumentarni film ima antiratnu poruku, a sve u cilju da doprinese očuvanju sjećanja na one koji su svoj život dali za stvaranje Republike Srpske. Nadamo se da će što više ljudi, mladih ljudi, pogledati ovaj film i shvatiti i prenijeti poruku, antiratnu poruku ovog filma. Nikada više rat, nikada više nijedna majčina suza za bilo kojim izgubljenim djetetom. Nakon projekcije, predstavnici Trećeg pješadijskog puka uručili su zahvalnicu Radio Televiziji Republike Srpske za očuvanje kulturno-istorijskog nasljeđa Srpske i srpskog naroda.